zašto ne imamo šerijetskog znanja, odnosno kako bismo trebali ga tražiti. Na prvom mjestu, prije učenja, prije traženja znanja, prije čitanja knjiga, prije slušanja predavanja, prije seminara, osoba se mora očistiti. Ne mislim samo na vanjsku čistoću, već na unutrašnju. Mora se očistiti posuda u koju se smješta šerijetsko znanje. Imate nešto dragocjeno, želite čuvati to dragocjeno, zasigurno ćete pronaći neko mjesto, neku posudu čistu u kojoj nema vode, u kojoj nema prljaštine, jer vam je to dragocjeno, želite sačuvati što je god moguće duže. Dobro, šta je s vjerom? Mislimo da je može učiti svako ko hoće, kako hoće, ne može. Srce se mora očistiti od svega onoga što Allah dželle vala ne voli, da bi u to srce ušla jedna od najvećih blagodati šerijetskog znanja, Allahovo svjetlo. Allahovo svjetlo ne ulazi svugdje, na čista mjesta. A poznato vam je kroz Kur'an, da ne govorim mnogo o tome, možda na sljedećem predavanju, da je znanje najveća blagodat. Dokaz vam je za to 114. ajet sure Taha, u kojem Allah dželle ve ala naređuje svome poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam, pa kaže: "Wa qur rabbi zidni ilma." I reci: "Gospodaru, povećaj mi znanje." Čitaj Kur'an od početka do kraja. Nećeš naći kur'anski ajet u kojem Allah naređuje svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da traži povećanje nečega drugog. Gospodaru, povećaj mi opskrbu, gospodaru, produži mi život, gospodaru, povećaj mi potomstvo. Ne. Gospodaru, povećaj mi znanje. To je najveća blagodat. Putem znanja spoznaješ svoju vjeru, spoznaješ svoga gospodara, spoznaješ svoj cilj zbog kojeg si na zemlji. Pa ta najveća blagodat, da bismo je postigli i da bismo je očuvali, mora se očistiti posuda za nju. Za tu blagodat mora se očistiti srce od svega onoga što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli. Kako je rekao Sehl ibn Abdillah at-Tasturi rahimehullahu ta'ala, zabranjeno je znanju da uđe u srce u kojem ima nešto što Allah prezire. Znanje neće ući u srce u kojem ima oholosti, u kojem ima prezira, mržnje, zavisti, ljubomore, dakle svega onog negativnog. Ima ljubomora pozitivna, ima dozvoljena zavist, ne, ovdje se misli na ono što je negativno, u kojem ima grijeha, u kojem ima nedo Allah, mnogoboštva, nevjerstva. U takvo srce znanje ne ulazi, šerijetsko znanje ne ulazi. Dakle, čovjek mora da se čisti, mora da se čisti iznutra. Pogledajmo, ko zna suru Mudesir? Ima li koji znaju? Ja juhel mudesir, kum fe enzir, wa rabbeke fe kebir, wa thijabeke fe tahir, wa rođze fe ahđur. O ti, pokriveni, ustani i opominji, i gospodara svoga veličaj, četvrti ajet, wa thijabeke fe tahir. Da vidimo kako je prevedeno. Wa thijabeke fe tahir, doslovan prijevod je: i svoju odjeću očisti. I svoju odjeću očisti. A prije toga stoji wa rabbeke fekebbir. I ovdje je prevedeno: i gospodara svoga veličaj i haljine svoje očisti. Wa rujze fehđur, i kloni se mnogoboštva. Većina selefa, naših prethodnika, gdje se najli, salam aleikum najli, ti imaš jedino dozvolu da držiš telefon, rekao sam braći, i da pišeš na njemu. Boga mi, ja ne znam. Ja se čujem dobro. Većina selefa ovdje وَثِيَابَكَ فَطَحِرْ, i haljine svoje očisti, kažu i svoju unutrašnjost očisti. Prije toga se spominje veličanja Allaha جَلَّ وَعَلَى وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ, i veličaj svoga gospodara, a poslije toga se spominje i mnogoboštva se kloni.
Odakle to dolazi? Iz srca. Iz srca dolazi želja za veličanja nakon što se spozna Allah dželle vala. Ako je neko, nek se pobavi malo, pozabavi, ha? Ili traži Adnane. U srcu vjernik spoznaje svoga gospodara i spoznaje sve ono što je suprotno Allahu dželle vala. Zato srce mora da se čisti, srce mora da bude živo. Onaj koji želi da stiče šerijatsko znanje mora da čisti svoje srce. Kada idemo pred nekog uglednika, gledamo da dolazimo čiste odjeće. Mi svome gospodaru idemo sa čistim srcem. Vjernik ide i prelazi udaljenost, razdaljinu do svoga gospodara sa svojim srcem, sa ibadetom. Došlo je u hadisu kod imama Muslima, nama dobro poznat hadis, u kojem se kaže: doista Allah ne gleda u vaše izglede, vaše likove, vaše izglede, već gleda u vaša srca i vaša djela. Dvostruko je gledanje. Allah subhanahu wa ta'ala kod svoga roba gleda u dvoje, u njegovo srce i njegova djela. U njegovo srce i njegova djela. Često kažem, možda ste čuli negdje primjer, stidimo se, jel tako, da nam se sad najave komšije, prijatelji, rodbina, da nam bahnu u kuću, kuća neuredna, djeca razbacala, stidili bismo se, požurili bismo i ti i žena tvoja da što prije to zategnu, dotegnu po kući, jer te stida vide takav nered u kući. Reći će: kakva je ona žena, kakva je ona domaćica, pogledaj kako je kuća zapuštana, vidi djece, vidi njega. Koliko čistimo svoje srce? Znamo sigurno, Allah gleda u naše srce. Hadis kod imama Muslima vjerodostojan: doista Allah ne gleda u vaše likove. Zašto da gleda kad je on to stvorio? Allah ti je stvorio taj lik. I on je zadovoljan s tim likom koji ti je dao. Tvoj izgled. To Allaha ne interesuje. Interesuje ga tvoje srce, koliko čistiš. Ako Allah gleda, ako Allaha interesuje, ti si preči. Čuo si na prošlom predavanju, ništa nam neće koristiti mimo srca, sutra na sudnjem danu. Pa je na nama koji tražimo šerijatsko znanje, koji hoćemo da nešto znamo o svojoj vjeri, da prije toga zabavimo se sa svojim srcem.